Pa Sandru podržavam zato što je neovisna, zato što je pametna žena, vrlo marljiva i radišna, zato što ima zdrav razum, što je rijetkost u političkom svijetu, zato što se konzultira sa stručnjacima, zato što ima izvrstan program za niz stvari koje Zagreb treba poboljšati kako bi građani bolje u njemu živjeli. Zato što je jak socijalni program koji je meni kao psihologinji izuzetno važan. Sviđa mi se jednostavno.